Mali Marko 2, 7,5 metara dugačak jedrenjak, građen kao pravi oldtimer s drvenim zelenim trupom i smeđim jedrima, muku muči sa slabašnim vjetrom. Na brodu su najslavniji jadranski nautičari oldtimeri, Joža i Renata Horvat, prvi Hrvati koji su prije 30 godina jedrilicom oplovili svijet. Sad uz njih plove slične jahte starijih tipova i drveni brodovi tradicionalne hrvatske gradnje. Jol Mirna građen je na Dalekom istoku, neke druge jedrilice u Britaniji, Italiji, Njemačkoj, a sve su raznim sudbinama stigle u ruke domaćih nautičara. Najviše je većih jedrenjaka, Brikova, Bracera, Trabakula, Gajeta. Među njima je po izvornosti možda najočuvaniji leut Dina, hobi kapetana duge plovidbe Zdeslava Maštrovića, koji je sad komodor ove šarene flote. Svi ovi brodovi u sklopu tradicionalnog godišnjeg susreta domovinskog oldtimer kluba u 20-dnevnoj zajedničkoj plovidbi posjete isto toliko luka na Jadranu. Sad uplovljavaju u Sali, poznato ribarsko središte na Dugom otoku. Uz velike, nekad teretne jedrenjake koji danas zarađuju u službi turizma, većinu manjih oldtimera samo iz ljubavi održavaju privatni vlasnici, često ulažući i posljednju kunu samo da bi ljubimac, možda i iz prošlog stoljeća, i dalje plovio. Iako ima i mladih, većina tih zaljubljenika u ploveću tradiciju su stariji ljudi. Među njima je doajen, opet Joža Horvat, koji redovito jedri i u započetom 9. desetljeću života. Dečki, dečki, samo bi plovili, pa ko bi njih držao doma? Najprije srdačan pozdrav starom prijatelju Zvonku Totu, donedavnom vlasniku 116 godina stare Bracere. A zatim s kapetanima i skiperima ove nostalgične flote čašica razgovora o događajima dana. Svaki grad domaćin u kojem pristane konvoj oldtimera priređuje neki od starih, već pomalo zaboravljenih mjesnih običaja vezanih uz život na moru. Na Dugom otoku, donedavno bez cesta, najveću prometnu važnost stoljećima su imali magarci. Svakog ljeta održavao se šaljivi ribarski festival kojem je vrhunac bio utrka magaraca. Sve to pratio je zaglušujući magareći orkestar. Običaj je za ovu priliku obnovljen. Uz klaunovskog dirigenta najzanimljivija su glazbali. Osnovni instrumenti su kravlji rogovi, kojima su se saljski ribari nekad služili na brodovima za zvučnu signalizaciju u magli. A pratnja za ritam, stara glačala napunjena šljunkom. Iako utrke magaraca nije bilo, magareća glazba podsjetila je oldtimere na možda romantičnije vrijeme njihove mladosti. Na drugi tradicionalni običaj vezan uz život na moru i otocima, koji se na Kornatskom arhipelagu održava još od 16. stoljeća, pošli smo s tečajcima Jadranske nautičke akademije. Suvremene jedrilice i motorne jahte domaćih i stranih nautičara tek se odnedavno pridružuju lijepom, nekad samo ribarsko-težačkom obredu, zahvalnosti kraljici mora. Svake godine početkom srpnja, prema maloj uvali Potarac na otoku Kornatu, sa svih strana zaplovi više od 200 raznih domaćih čamaca. Svi se okupe na sidrištu podno zavjetne crkvice Gospe Otarca, koja je sagrađena još u 16. stoljeću. Još je i danas jedina na Jadranu koja služi jedino ribarima. Utvrda Toreta iznad polja Tarca potječe još iz antike. Otočjem kasnije gospodare Iliri, pa Venecija, a u 14. stoljeću hrvatski knezovi iz Zadra daju cijele Kornate u zakup svojim težacima i ribarima. Od kraja 17. stoljeća stanovnici s otoka Murtera dovode ovamo svoja stada ovaca, počinju mukotrpno obrađivati prva mala polja
i postupno postaju vlasnici svih kornatskih otoka. No Kornati nikad nisu bili stalno naseljeni. Ribari i težaci Smurtera ovamo su dolazili samo povremeno svojim čamcima s latinskim jedrima uz sve opasnosti koje donosi more. Kasnije su manji dio Kornata kupili ribari iz Salija i Zaglava. Zajedno s Murteranima tu bi duže boravili samo ljeti. Zimi su Kornati ostali posve pusti. Tako su za svoje vjerske potrebe i zahvalnost kraljici mora, što je od svih nevolja zaštitila njih, brodove i polja, izgradili crkvicu Gospi Otarca. Svake godine na Gospin dan, da bi ispunili svoj vjekovni zavjet, svi se vlasnici pašnjaka i polja na Kornatima dolaze pokloniti i zahvaliti svojoj kraljici mora. Kako je ona i zaštitnica luka i mornara, posljednjih se godina tom dojemljivom obredu pridružuje i sve više nautičara. Ovaj put će obred osobno voditi šibenski biskup Monsignor Badurina. Za poklonike mora i tradicija ovo je nezaboravan prizor. Jedna od molitava u stihovima govori: Došli smo ti svi da vodiš našu lađu morem nemirnim. Ti gledaš, majko, olujno more što lađu našu baca. Smiruj ga, majko, sad koji nekad. Čuje nas uvijek, o Gospe Otarca. O Gospe, čuvaj masline stare i polja trudna štiti. Mriže i lađe, ribare, luke, nek grle tvoje majčinske ruke. Nakon vjerskog obreda u čast kraljici mora, još dugo pjevaju i sviraju domaće dalmatinske klape. Proslava dana kraljice mora, upravo zbog toga što je dolazak moguć samo manjim brodovima koji mogu pristati uz obalu, još uvijek ima izvorni oblik tradicionalne pučke fešte. Nije turistički komercijalizirana, a kao gosti dolaze jedino nautičari s vlastitim ili unajemljenim brodicama. Zbog njih župnik u propovjedi nije propustio spomenuti da je u skladu s napretkom Gospa Otarca od sada i jadranska zaštitnica nautičara. To nije čakula, da ribar piva zna. To nije čakula, da ribar ljubi zna. Mi svuda plovimo i ribu lovimo, kad stane brodu s kraje i vino dan. O mare, lipa mare, cvite moj. Nakon ove višesatne proslave, nekoliko stotina murterana i ostalih vlasnika pašnjaka, polja i maslinika po Kornatima raziđe se po 15 privremenih ljetnih staništa razasutih na 7 većih otoka. Svi su ti ljudi i ribari, koji od proljeća do jeseni love ribu oko svih 150 kornatskih otoka, otočića i hridi u arhipelagu, zajedno s dugim otokom, dugačkom oko 80 i širokom 15 km. Najveća skupina ljetnih kuća, njih oko 40, je u Vruljama na Kornatu. Samo se tri iznajmljuju turistima. Ostale još služe vlasnicima koji se ovdje skupe nakon obreda zahvalnosti kraljici mora. Prema drevnim običajima proslava se nastavlja zajedničkim objedom za stolovima koji zauzimaju glavnu od triju ulica Vrulja. Kako su svi ovdje ribari, kao glavno blagdansko jelo najviše se cijeni meso, a ne riba. Jedno od najslikovitijih ljetnih staništa je u uvali Loena, na otočiću Smokvica. Sa 17 kućica, to je veličinom treća naseobina na Kornatima. Ovdašnji murterani, vlasnici su i svih okolnih, nenastanjenih otoka, a ovamo povremeno dolaze od proljeća do jeseni.
Ovdje ostaju po tjedan, dva. A svakodnevno jelo je ono što se ulovi, uz osnovne namirnice donesene iz civilizacije. Vlasnici smokvice tu uzgajaju masline i smokve, a na susjednom otoku kurbi, ovce, koje s vremena na vrijeme dolaze pogledati i istodobno ribariti. Zimi ovdje ostaju samo ovce, koje u nuždi piju i more, i mačke, koje su naučile same preživljavati od lova. Kućica bračnog para Davora i Dušanke Kovačev tipična je ovdašnja ljetna kuća, prizemnica. U jedinoj prostoriji je i dnevna soba, i kuhinja, i spavaonica. Spremište poljodjelskog i ribolovnog alata, kao i nužnik, su iza kuće. Zimi se u cisternama nakupi dovoljno kišnice da uz štedljivu upotrebu potraje do jeseni. Danas se sve češće pitka voda dovozi i čamcima, što uz plin iz boca čini život u nekadašnjoj divljini znatno ugodnijim. Motori, koji su prije pola stoljeća počeli mijenjati jedra na murterskim gajetama i leutima, omogućili su češće posjete kornatskim posjedima, pa su boravci postali kraći. Nježne duše kažu da nema ničeg romantičnijeg od zalaza sunca na moru. No rađanje novog dana na Kornatima, za malobrojnije koji ga žele doživjeti budni, još je ljepše. Na veličinom drugom kornatskom otoku, Žutu, desetak milja udaljenom od oldtimerske prošlosti na Smokvici ili u Saliju, usidrena je nautička budućnost Jadrana. U Aci Marini na Žutu uvali Ražanj, jedno je od sjedišta Jadranske nautičke akademije za školovanje budućih jedriličara i skipera. Tečajevi su organizirani prema najsuvremenijim svjetskim standardima. Tako je za sve početnike, napredne, boats, čifove, pa i oceanske skipere. Nakon rano jutarnjeg trčanja obvezna je gimnastika. Najpogodnije mjesto za razgibavanje je helidrom, koji inače služi za potrebe službe spašavanja na moru. Tečajevi Adriatic Nautical Academy, skraćeno ANE, otvoreni su i strancima. Tako se sad ovdje protežu i slovenski, talijanski i njemački jedriličari. Nakon gimnastike, doručak će biti tečniji, no da se već i na suhom priviknu na brodske uvjete. Tečajci pod nadzorom profesionalnog kuhara sami pripremaju i donose doručak. I u smislu istih uvjeta, kasnije amatersko-nautičke operu posuđe. Idemo iz board reachinga. Prije svakodnevnog jedrenja obvezna je teorija. Instruktori ANE objasne sve moguće zavrzlame oko vjetra i postavljanja izabranih jedara u odnosu na smjer željene plovidbe. Važan je i raspored posade u kokpitu i dužnosti svakog broja u njoj. Prema međunarodnim pravilima, broj 1 je bowman na pramcu, a broj 5 kormilar. Tako svaki tečajac, čim mu skiper na brodu vikne broj, odmah zna što mu je činiti. Podizanje jedara najprije se vježba na suhom, na malom Flying Junioru. Prvih dana zbog sigurnosti početnici jedre samo unutar uvale Ražanj, gdje obično ima umjerenog vjetra, a nikad većih valova. Na izmjence se jedri na Flying Junioru, koji ne oprašta pogreške, pa se zna i prevrnuti. I većem 10-metarskom krstašu na kojem pri radu s jedrima koriste vitla. Tako tečajci istodobno stječu programirano znanje, sigurnost i vještinu u omjeru potrebnom za upravljanje suvremenim jedrilicama. Treba istaknuti da se svi osnovni pojmovi oko jedrilice i vjetra, te sve komande potrebne u jedrenju i plovidbi, uče u svjetski prihvaćenoj engleskoj terminologiji.
Posade na jedrilicama sve su češće međunarodne, u što smo se i sami uvjerili prilikom snimanja ove serije. A sa znanjem terminologije po svjetskom standardu možete posvuda u svijetu odmah uskočiti u bilo koju regatnu posadu. Direktor Ane, Damir Miloš, jedan od najboljih hrvatskih offshore skipera, daje znak za start regate. Pri završetku 14-dnevnih tečajeva, početnici i napredni natječu se u klasičnoj regati u trokut. Na taj način, vjetar im dolazi sa svih strana, pa su prisiljeni na sve moguće izmjene jedara. Tečajci već potpuno samostalno vode jedrilice i u regati. Instruktor, stojeći na krmi, samo nadzire rad i taktiku posade. Članovi ekipe u svakom punom okretu oko trokuta mijenjaju radna mjesta prema brojevima od 1 do 5. Tako se svi izredaju na svim mjestima. Tek u višim klasama skipera i offshore skipera počinje specijalizacija za vođu broda i posade. Ovakav sustav školovanja jedriličara po načinu koji je razradio Cino Ricci, stručni savjetnik Ane, jedan od najboljih talijanskih i svjetskih skipera, pokazao je odlične rezultate. Kad unesrećenom stisnete oko, a zjenica ostane izdužena kao u mačke, to je siguran znak da je čovjek mrtav. Zaključak je današnjeg predavanja doktora Nebojše Nikolića. Svakog dana nakon jedrenja održava se obvezni tečaj o prvoj pomoći i spašavanju ljudi na moru. Jedrilica je posebno na oceanu, ponekad i tjednima udaljena od najbližeg liječnika. U slučaju nesreće, tada sve ovisi o znanju i umješnosti posade. Ozljede, utapanje, toplinski udari, nesvjestice, prijelomi, ugrizi otrovnih životinja i ono teže, zastoj srca i disanja, događaju se i na brodu. Zbog toga uz prvu pomoć, nautičari moraju biti dobro upućeni i u davanje injekcija i posebno u suvremene metode reanimacije prividno mrtvog čovjeka. A uči se i traženje hitnog liječničkog savjeta putem Radio Medico, službe koja prema međunarodnim konvencijama djeluje i na Jadranu. Napredni jedriličarski tečajevi imaju u programu obvezno 7-dnevno krstarenje oko Kornatskog arhipelaga. Taj akvatorij na razmjerno malom prostoru od 230 četvornih kilometara gotovo je idealan poligon za vježbanje navigacije i jedrenja u najrazličitijim uvjetima. Mnogobrojni europski jedriličari smatraju ga najboljim na cijelom Sredozemlju. Zbog oblika otoka tu često pušu različiti i nepravilni vjetrovi koji zahtijevaju stalan rad posade. Istodobno, lako je izbjeći prevelike valove, treba samo ploviti s druge strane niza otočića. U Kornatskom arhipelagu više od 30 slabo vidljivih podvodnih hridi na malim dubinama od metar dva. Plovidba je tu na izgled opasna, posebno noću. No većina hridi označena je dnevnim i noćnim pokrivenim smjerovima, signalnim motkama i svjetlima. Zbog toga brod treba voditi vrlo pažljivo i u svakom trenutku točno znati njegov položaj. Bez detaljne pomorske karte i stalnog rada na njoj, plovidba je ovdje gotovo nemoguća. A sve to je baš ono pravo što se traži za školu jedrenja. U kratkom vremenu suočiti se sa svim mogućim neprilikama u praksi. Osnovana godine 1988. Jadranska nautička akademija do sada je na ovaj način školovala već više od 1600 nautičara, većinom iz Hrvatske. Uz još toliko obrazovanih u drugim školama jedrenja, to je već priličan potencijal za drugčije jadransko sutra. Stigli smo na otok Piškeru, gdje se u dobro zaklonjenoj uvali nalazi druga kornatska marina sa 150 vezova koja radi samo u sezoni.
vrha otočića Panitula, iznad marine, puca prekrasan pogled na cijeli niz vanjskih kornatskih otoka. To je za početnike dobro mjesto za uvježbavanje orijentacije na karti, određivanje azimuta smjernim kompasom i traženje stajnice zamišljenog broda. Kad je sve s karte jasno uočljivo i u prirodi, brzo se shvaćaju sve tajne obalne navigacije, osnovnog temelja za onu mnogosloženiju, astronomsku. Bez obzira na suvremenu automatsku navigaciju pomoću satelita, offshore skiperi moraju znati i astronomsku, jer na brodu može nestati struje ili se pokvariti prijamnik svemogućeg Global Position sistema. Iako ih još malo na oceanima, suvremeno školovani hrvatski jedriličari postigli su posljednjih 5 godina zapažene uspjehe i u krstarenju i na regatama. 1990. oplovili su Cape Horn. Na regati Kolumbo 92 i svjetskom prvenstvu hrvatski maksi krstaš ACI No. 1 bio je 4. među 20 maksija. Do sada najveći uspjeh postigao je Tihomir Predović na transatlantskoj regati Amerika 500 1992. Na jedrilici Elan 33 domaće serijske proizvodnje s još 2 člana posade bio je prvi u klasi i prvi u ukupnom poretku cruising divizna među 140 sudjelujućih brodova. A 1995. krenula je ambiciozna jedriličarska ekspedicija Arctic-Antarctic s prvim Hrvatima koji namjeravaju meridijalno oploviti svijet. Grad Rovinj na sjeveru Jadrana, već je godinama domaćin jedne od svjetskih poznatih regata za veliku nagradu Grand Prix u match race-u. 10 skipera izabranih među najboljima na svjetskoj rang listi bore se u parovima svaki sa svakim do konačne pobjede. Ovamo dolaze imena poput novozelanđanina Rasela Kouca, svjetskog prvaka u match race-u, Australca Petera Gilmura, eks-prvaka svijeta, pa Britanaca Harolda Cadmora i Chrisa Lowa, Francuza Marka Pažoa i drugih. Jadranska nautička akademija prisustvuje s poznatim nam maksi krstašem ACI No. 1, skiperom Damirom Milošem i većinom svojih instruktora. Namjera je ovdje učiti od svjetskih majstora. U svakoj od stranih posada na match race-u, prema pravilniku natjecanja, jedan član je Hrvat, instruktor u ANI. Istodobno na ACI No. 1 je 20 mladih perspektivnih tečajaca koji se pripremaju za offshore regatne skipere, navigatore i taktičare. Jedreći na maksi krstašu, koji je sad u ulozi svojevrsne ploveće tribine, iz dopuštene udaljenosti promatraju trikove u jedrenju i taktiku najboljih svjetskih skipera i posada u match race-u. Vjetar je danas slab, pa regata nije uzbudljiva, no u dvoboju za svaki metar prednosti sad treba najviše znanja i precizno uigranog rada posade. Isto i na maksimu, koji u širokom krugu obilazi regatno polje, a na kojem kormilo povremeno uzima komodor match race-a Veljko Barbieri. Na ACI No. 1 rad budućih oceanskih posada, kormilara i taktičara nadzire osobno i supervizor Chino Ricci, koji je razradio cijeli sustav školovanja što će ga proći 100 najboljih. Jacht Club Croatia sprema se na velik pothvat, nabavku najsuvremenijeg velikog krstaša i sudjelovanje prve hrvatske posade na Whitbread Round the World Race 1997-98. Whitbread je san svakog vrhunskog jedriličara, pa tako i ovih mladića i djevojaka koji se temeljito pripremaju za brazdanje oceanima svijeta. Ploveći s njima, završavamo našu filmsku priču, doživljenu na višegodišnjem krugu oko svijeta pod najrazličitijim jedrima.
Među njima je bilo malo jedara s Jadrana, mora nekad poznatog po vrsnim kapetanima i posadama trgovačkih jedrenjaka. Ovakvom preobrazbom jedara, od sredstva za rad u vrhunski sport, Hrvatska ponovno stvara stotine pomoraca sposobnih da nastave dijelo posade kapetana Ivana Visina, koja je sedma nakon Magellana jedrima oplovila svijet.